Može. Hvala vam. Dakle, sazvali smo ovu presicu povodom prijedloga izmjena i dopuna zakona o međunarodnom privatnom pravu koje je sutra na raspravi. Kao što znate, navedene izmjene motivirane su slučajem osmero hrvatskih državljana koji su koncem prošle godine uhićeni u Zambiji nakon što su prošli postupak posvajanja djece u Hrvatskoj te nakon što su djeca koju su posvajali dobila hrvatske isprave i hrvatsko državljanstvo. Navedeni slučaj razotkrio je niz sistemskih manjkavosti i propusta u procedurama međunarodnog posvajanja u Hrvatskoj, kao i višegodišnje institucionalno sljepilo oko tog pitanja. Navedeno je dovelo do toga što sad imamo, a to je osmero hrvatskih državljana pred Zambijskim sudom, četvero djece hrvatskih državljana, kako čujemo, u maloljetničkom zatvoru u Zambiji, no isto tako dovelo je do osjećaja nesigurnosti, straha i stigme kod svih onih naših sugrađana koji su proces posvajanja iz trećih zemalja prošli, a znamo da je takvih među nama više stotina. Iz svega navedenog bilo je jasno i vladajući su tako komunicirali da je potrebno i sustavno i cjelovito urediti ovo pitanje. Kako više ne bismo imali ovakve slučajeve, no nažalost izmjene i dopune o kojima ćemo sutra raspravljati zapravo pokazuju da do uređenosti tog polja i zaštite budućih posvojitelja kao i zaštite najboljeg interesa djece neće doći. Ovaj prijedlog izmjena i dopuna Zakona o međunarodnom privatnom pravu kao prvo ne može biti jedini odgovor na neuređenost tog polja, ali čak i taj dio koji bi on trebao urediti je manjkav. Ono što je dobro, dakle ima svega tri stvari koje oni kao uređuju time, dvije su ok, dakle sada traže da sud mora tražiti od nadležnog ministarstva podatak o upisu u Hrvatski registar posvojitelja, to je sigurno u najboljem interesu djeteta i to pozdravljamo, kao što pozdravljamo i obavezu vođenja evidencije posvajanja od strane nadležnog ministarstva. No, nažalost, kod onog ključnog problema, kada dođe do same provjere legalnosti dokumenata, ovaj prijedlog ne donosi značajnije iskorake, nego da pače predviđa isto ono što je već predviđeno drugim zakonom o legalizaciji isprava u međunarodnom prometu. Beziznimna i obavezna legalizacija je izrazito važna ako želimo unaprijediti sustav u smislu da su djeca koja se posvajaju zaštićena, no ona neće riješiti ovaj problem koji je ovu dopunu potaknuo. Pitanje priznavanja pred hrvatskim sudovima inozemnih odluka o posvojenju koje su potencijalno nezakonite ili koje su stečene nekim koruptivnim radnjama. Dakle, da bismo to riješili, država se mora aktivno uključiti u proces, a ono što država sada radi je da dokazivanje legalnosti u potpunosti prebacuje na posvojitelje. To je očito i namjera zakonodavca koji izrijekom kaže da je odluka o posvojenju iz trećih država, dakle to su one koje nisu potpisale Hašku konvenciju, osobna odgovornost posvojitelja i zanemaruje pritom da je pitanje provjere legalnosti dokumenata iz tih država trećih pitanje kojim pojedinac ne može sam upravljati, niti može pojedinac sam to ispitivati itd. Nije jasno uopće što takva legalizacija znači za svaku pojedinu državu koja nije potpisnica Haške konvencije, kao što nije jasno niti na koji način bi sudovi koji će opet te dokumente odobravati trebali za svaku pojedinu državu znati koji su dokumenti potrebni i da li su tijela koja su ih izdala tamo misle da su ti dokumenti vjerodostojni ili nisu. Dakle, ovim što oni sutra stavljaju na raspravu uopće se ne rješava onaj ključan problem koji je doveo do ovoga gdje smo danas, a istodobno ja ću vam samo reći da ova država ne da ništa ne radi da potakne posvajanje iz zemalja koje jesu potpisnice Haške konvencije, koje je sigurno u tom smislu, nego da pače, unatoč tome što postoji središnje tijelo pri ministarstvu, mi smo unazad 10 godina, naši građani su posvojili jednoznamenkasti broj djece iz zemalja koje su potpisnice Haške konvencije, što zapravo dovodi do zaključka da ministarstvo to aktivno opstruira. Evo, i sada će kolegica Benčić reći što mi mislimo da je ovaj prijedlog izmjena i dopuna trebao nuditi da bismo bili sigurni da se neće ponoviti. Dakle, u cilju zaštite kao prvo najboljeg interesa djeteta, ali svakako i svih posvojitelja iz Republike Hrvatske,
kako bismo prevenirali da se bilo ko od njih nađe u situaciji pravne nesigurnosti, ali isto tako da se nađe u situaciji stvaranja stigme prema tim obiteljima, mi tražimo da se kroz zakonodavni okvir osigura nužnost takozvane pune legalizacije posvajanja zasnovanih u drugim državama na način da odgovornost nije stavljena na posvojitelje same koji, kako je kolegica Kekin rekla, nemaju sami kapaciteta provjeravati vjerodostojnost isprava, nego vjeruju našim sudovima koji ih ovjere ili ne ovjere. Dakle, nego da ta vjerodostojnost dokumenata se utvrđuje Ministarstvom vanjskih poslova, putem Ministarstva vanjskih poslova, diplomatskim putem, na način da se traži provjera da li je ispravu izdalo tijelo koje je u njoj naznačeno. To je i sada predviđeno Zakonom o legalizaciji isprava u međunarodnom prometu i obavezno je u slučaju da se sumnja u vjerodostojnost javnih isprava. Dakle, sud to može tražiti kada sumnja u vjerodostojnost isprava. Međutim, mi sada inzistiramo na punom poštovanju načela učinkovite zaštite najboljeg interesa djeteta od svih tijela državne vlasti, a naročito od sudova, kao nezavisnih i nepristranih tijela vlasti, što konkretno znači da tražimo da se u svakom slučaju međunarodni posvojenje iz država nečlanica konvencije obavezno, a ne opcionalno, traži diplomatskim putem provjera vjerodostojnosti dokumentacije. I to je najbolji način da zaštitimo i djecu i posvojitelje. Dakle, želim naglasiti da je ovaj naš zahtjev u skladu i sa onime što je bio zaključak sastanaka predsjednika građanskih odjela županijskih sudova i građanskog odjela Vrhovnog suda održanog u veljači 2023. u Zagrebu, koji su ustanovili da bi se mogao provesti postupak priznanja sudske odluke iz država koje nisu potpisnice Haške konvencije, da strana sudska odluka mora biti nadovjerena, dakle dodatno ovjerena, od strane diplomatskog, odnosno konzularnog predstavništva RH, koja je nadležna za državu čija se sudska odluka treba priznati u Republici Hrvatskoj. Dakle, propisivanjem obaveze da sudovi traže provjeru vjerodostojnosti isprava, odnosno takozvanu nadovjeru, mi ćemo zapravo prevenirati sve ove situacije u budućnosti. Osim toga, naravno, stvorit ćemo i pravnu sigurnost za svu posvojenu djecu i za njihove posvojitelje. Naglasili bismo, dakle, da je istovremeno važno osnivanje stručnog tijela zaduženog za podršku i praćenje međunarodnog posvajanja, koje imamo zapravo u tom takozvanom središnjem tijelu, međutim, kako se ono do sada nije pokazalo efikasnim, a to smo vidjeli i na primjeru međudržavnih posvojenja, sa zemljama koje jesu članice Haške konvencije, trebalo bi razmisliti o zasebnom licenciranom i nadziranom tijelu agenciji koja služi za međudržavna posvojenja. Samim time, svi posvojitelji iz Republike Hrvatske koji žele ući u međunarodno posvojenje, bilo sa zemljom članicom Haške konvencije, bilo onom koja to nije, išli bi kroz strukturirani proces agencije koja je licencirana, koja je nadzirana od državnih tijela i koja facilitira cijeli taj postupak. Takva agencija za zadaću bi imala i edukaciju i sudaca i socijalnih radnika, edukaciju potencijalnih posvojitelja, što je također važno, ali davala bi i podršku i praćenje posvojiteljima i djeci kada budu posvojena u samom tom postupku posvojenja. Dakle, to je jedan način na koji možemo cjelokupno zapravo dati podršku obiteljima koje ulaze u međunarodna posvojenja, ali isto tako omogućiti našim građanima da u broju koji je veći od jednoznamenkastog mogu posvajati i djecu iz onih država članica koje jesu članice Haške konvencije. Dakle, tek kada se usvoje svi ovi prijedlozi, moći ćemo govoriti o tome da je država u pitanju međunarodnog posvajanja pristupila ozbiljno i da je sa dovoljno detalja i imajući u vidu interese i sigurnost svojih građana. Ali još više, naravno, da štiti najbolji interes djece. Kako bismo prevenirali bilo kakve kriminalne radnje, potencijalno, to se ne tiče sada samo posvojenja, nego bilo koji postupaka koji se tiču, dakle, djeca,
i međunarodne trgovine djecom u bilo kojoj sferi, smatramo da je nužno i da unutar DORH-a imamo jednu specijaliziranu jedinicu koja se time bavi, dakle ljude koji su specifično obučeni za to, jer to nije samo pitanje kaznenog prava, tu imate cijeli spektar zapravo znanja i vještina koje trebate imati za otkrivanje takvih kaznenih djela i njihovo procesuiranje, posebno osjetljivost jer se radi o djeci, tako da smatramo da dodatna edukacija i nekako klasteriranje unutar DORH-a ljudi koji će se time specifično baviti bi također bilo dobrodošlo u zaštitu, kažem ponovno, najboljeg interesa djeteta, ali i svih onih naših građana koji ulaze u sustav međudržavnog posvojenja. Evo, to su naši prijedlozi. Mi ćemo i sutra naravno iznijeti u obliku amandmana na sam prijedlog zakona koji je u hitnoj proceduri. Vjerujemo da i želim vjerovati da sve institucije ove države, a i pravobraniteljica za djecu je to naglasila i dala isto takav prijedlog u javnom savjetovanju, da zaista žele zaštititi sve naše građane, posebno djecu, i djecu iz Hrvatske i djecu koja će doći ili dolazi u Hrvatsku putem posvojenja, a da ih žele zaštititi od svih eventualnih, dakle, bilo pritisaka, bilo kriminalnih radnji, bilo pravne nesigurnosti koju, nažalost, mnogi posvojitelji sada osjećaju. Ja? Isto tako želim reći da pošto smo bili u kontaktu sa posvojiteljima, sa onima kojima smo bili, osim što osjećaju nesigurnost, naravno imaju osjećaj stigme i srama zbog načina na koji su određene političke opcije ovaj slučaj koristile politički, instrumentalizirali posvojitelje posvojenu djecu da bi zapravo stjecali nekakve političke bodove ili nekakve političke prednosti koje, ponavljam, nikada ne možete graditi na tuđoj nesreći.